Oko 40 od ukupno okupljenih 80 zainteresiranih uzgajivača smilja dalo je svoj potpis i suglasnost da se što prije krene u pravno i formalno pokretanje ceha malih i srednjih proizvođača smilja Širokog Brijega. Smilj je okovano još uvijek u Hercegovini i mi se nadamo da će kroz ovaj ceh, da će ovaj ceh početi raditi na tome da ćemo, dakle, prvo što ćemo uraditi, da ćemo ispregovarati ponovni otkup smilja. Svi uključeni uzgajivači bi putem osnovanog ceha tražili nove prodajne putove za svoje smilje. S ponudom bi išli na dosad neistražena tržišta kao što su Rusija i Kina. Stilerija je jedini način da se proizvođači okupljeni u ceh zaštite, dakle, da imaju vlastitu proizvodnju, vlastiti otkup smilja, te da svoje ulje mogu plasirati na tržište Europske unije. 40 potpisnika za osnivanje ceha ima zasađeno preko 700.000 sadnica smilja. Ja ne mogu obećati hoće li ceh mali i srednji proizvođača smilja grada Širokog Brijega moći na taj način, dakle, ultimativno djelovati prema otkupljivačima i da ćemo mi moći kreirati cijenu, ali ćemo mi dati sve od sebe da utječemo na tu cijenu, ako ništa, istraživanje novih tržišta. Stvaranjem ceha prikupili bi se i podaci o količini zasađenog smilja na području Širokog Brijega. Raspolaganjem tim brojkama u konačnici bi lakše mogli dogovoriti otkup i cijenu smilja, odnosno sami pronaći kupce na svjetskom tržištu. I to po cijenama višim od onih koje mogu dobiti na domaćem tržištu.